Kamionski prijevoz i prijevoz robe do Dubrovnika će ići trajektom od Ploča do Trpnja na Pelješcu. Zaključak je to nakon sastanka ministra prometa s predstavnicima lokalne vlasti u Dubrovniku i Županiji. Lokalna samouprava, dakle, odlučila se za postojeću liniju koja postoji sada. Dakle, to je rješenje s kojim se ministarstvo također slaže. I mi ćemo do 1.7.2013. svakako postojeću Pelješku cestu poboljšati. Vrijednost ovog rješenja je 110 milijuna kuna. Trajanje prijevoza trajektom je sat vremena. Vjerovatno će biti Trpanj malo više zagušeni nego što je bio danas. A, kažem, lokalna regionalna samouprava je generalno odlučila da je to njima najbolja linija. No tu nije kraj novitetima. Od 1.7. iduće godine doći će i do drugačijeg carinskog režima na graničnim prijelazima kod Neuma. Postupak sa stranom robom će ostati isti kakav je i danas, dakle utemeljen na carinskim deklaracijama. Međutim, postupak sa domaćim robama će biti relativno složeniji zbog toga što propisi Europske unije traže podnošenje odgovarajućih carinskih isprava. Carinska uprava Republike Hrvatske priprema potrebne mjere da bi se efekti takvih mjera koje moramo primijeniti neutralizirali. Ministar se nada i koridoru kroz Neum. Čeka se odgovor Europske komisije koji stiže za nekoliko dana. Jeste li saznali što bi kako će zauzvrati na koridor? Ništa. Razgovaram prvo s Europskom komisijom. A mislim da će vam BiH odobriti? Vidjet ćemo. Ja sam optimist. Najavljeno je kako će se i Pelješki most ipak graditi, ali ne tako skoro.